you with me? Moji kolege posjećam se predstaviti. Vezano za predmet, pa neću ništa posebno govoriti, jedino u ovim smo uvjetima zbog toga što nam se dvorana kompletno obnavlja i vanjska fasada i isto tako i unutrašnjost, znači krovište, sanitarni čvorovi, tako da učenici, nadamo se da ćete u većem broju upisati našu školu, pa ćete moći pohađati nastavu djelatnosti zdravstvene kulture u potpuno obnovljenoj sportskoj dvorani. Vezano za ovdje imate, znači, izložbu naših sportskih postignuća koja su i više nego izvrsna, znači kroz više godina rada s učenicima, nas nastavnika i djece. O tim postignućima će nam još osam društvu kolegica. Dobar dan, ja sam Nikolina Tamišić, kolegicu i kolegu direktora za zdravstvenu kulturu u ovoj školi. Ja ću malo nešto reći više o školskom sportskom društvu. Znači u našoj školi djeluje školsko sportsko društvo Maru, koji je izuzetno uspješno, kao što je kolegica rekla, prema brojnim prekarima je od prezentacije došli sad vidjeti. Postigli smo brojne uspješne i jako dobre rezultate. Prvenstveno na županijskim natjecanjima, na regionalnim, a kolegica je proteklih nekoliko godina vodila učenike i učenike na državno natjecanje. S obzirom na takav uspjeh, najbolje se školsko sportsko društvo županije. Učenici se za sportske natjecanja pripremaju putem dopunske nastave koje vodimo kolegica, kolega i ja. Na toj dopunskoj nastavi